U opštini Bosanski Petrovac sa sjedištem u Driniću u Republici Srpskoj danas su građani na prijevremenim izborima odlučivali o jedinom kandidatu za opštinskog načelnika, Dejanu Prošiću iz Demokratske narodne stranke Republike Srpske. Jedino biralište u osnovnoj školi u Driniću zatvoreno je u 19 sati, a na biralište je prema prvim neslužbenim podacima opštinske izborne komisije od ukupno 889 registrovanih izašlo 205 birača. Premda je za glasovanje na prijevremenim izborima za načelnika općine Bosanski Petrovac određeno samo jedno biračko mjesto u osnovnoj školi Petrovac-Drinić, tamo danas nije vladala pretjerana gužva. Presudilo je drže u općinskom izbornom povjerenstvu to što su ljudi bili svjesni kako je i minimalni odziv dostatan. A prema CIK-u dovoljno je jedan glas, znači prolazi zapravo izabrani kandidat koji dobije većinu glasova, radi se o jednom kandidatu. Općina Bosanski Petrovac sa sjedištem u Driniću jedna je od najmanjih u Bosni i Hercegovini, a nastala je poslije potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma kad je taj dio prijeratne općine Bosanski Petrovac pripao Republici Srpskoj. Prijevremeni su izbori raspisani nakon što je u lipnju za vrijeme drugoga mandata preminuo dotadašnji načelnik općine Milanko Brkljača. Sve do sada je on stvorio, znači tako da možemo jedino njemu da budemo zahvalni i da se nadamo da će ovaj naredni nastaviti tako. Moje su očekivanja velika, mislim da ovaj načelnik, danas što smo dali glas za njega, da je jako perspektivan, da će biti ovdje velika podrška ovom narodu. Dejan Prošić, inače aktualni predsjedatelj tamošnje skupštine općine, kaže nastavit će rad na započetim projektima. To su put Bosanski Petrovac-Drinić i rekonstrukcija elektromreže Bosanski Petrovac-Drinić, dalje na socijalizaciji svih grupacija bez ikakve diskriminacije i na ekonomskom planu uspostavljanje ekonomski održive zajednice i privlačenje novih investicija. Neslužbeni rezultati prijevremenih načelničkih izbora očekuju se tijekom večeri.